I pozdrav svima ljudi, evo nas u novoj epizodi koju sam najavio na kanalu prije nekoliko dana, znači u update-u, a to je misterije uklatoj cesti. Znači već sam vam rekao u videu da planiram sad snimati takve stvari poput uklatih, ne znam, cesti, kućih i takve stvari, pošto u mjestu u kojem ja živim ima dosta takvih stvari i znači mogao bi puno toga snimati. Znači usto, znači i dalje planiram snimati uklatu kuću, znači nova uklata kuća već trebala biti snimljena, ali eto tehničkih problema. Zbog tehničkih problema nije ipak. No ništa, ajmo sad na ovaj misterij koji sam pripremio za ovaj video, a to je uklata cesta. Znači cesta o kojoj je ovdje riječ nalazi se u blizini grada Krapine u Hrvatskoj, u jednom mjestu koje točno ime mjesta neću navađati zbog određenih razloga. Znači razlog zbog kojeg se vjeruje da ova cesta uklata su brojne priče mještana koji su viđali razne neobične stvari na njoj i u blizini iste. A znači neke od legendi vezanih za cestu su priča o čovjeku u crnom. Znači jedne večeri jedan mještanin se vraćao kući iz susjednog sela kada je vidio čovjeka obučenog u crno kako mu se približava i odjednom nestaje. Znači to je jedna od najčešćih priča iz sela. Znači vjeruje se da taj čovjek umro tamo prije mnogo godina ili mu se nešto dogodilo. Ali znači puno ljudi ga tamo viđa, neke čak ima priča od nekih mještana da ih je čak i napao. Ali većinom viđe samo znači kako hode uz cestu i nakon nekog vremena nestaje. Onda druga priča je priča o bijeloj spodobi, znači to je priča zbog koje mi sad ćemo ići specijalno na to mjesto i to po noći. Znači jedne večeri oko 8 sati jedan moj prijatelj i mještanin se vraća kući iz škole kada je uz rub ceste gledao nešto čudno bijelo kako lepti iznad zemlje. Znači stao je i uslikao je čak to, znači sliku možete vidjeti trenutno. Znači on kaže da mu je to bilo čudno ali cool iz početka. Znači kada je uslikao to, spodoba je brzo odletjela i znači to ga je veoma uplašilo i to je znači njegova priča. Znači mi ćemo sada zaputiti tamo, no da normalno da bude sve strašnije, zaputit ćemo se po noći. Znači tamo sam se ja dogovorio da će sastati s njime i da će mi on to sve još detaljnije ispričati kako se to sve dogodilo i još neke legende u selu koje kruže uz tu cestu. Znači jedna priča o toj spodobi, o bijeloj spodobi spoznata od davnina, zadnji put je viđena prije otprilike 20 godina, znači prije nego li je sad vidio, kada su mještani vidjeli kako leti iznad polja, znači da, jedna od strašnih priča u mjestu. Čim sam došao i sreo se s njim, rekao mi je da mu je veoma nelagodno u sve priče koje kruže mjestom biti ovdje usred noći, pogotovo od kada je doživio svoje neobično iskustvo. Znači, pošto mi nije htio znači, stati pred kamere da ga snim, da nam sve to ispriči, onda ću vam ja to sve ispričati. Iskreno, ja ne znam kako njega nije tamo strah, on živi dosta blizu. Toliko mjesta često tamo mora ići, pogotovo noću kad se vraća iz škole, sad poljeti baš ne, ali kad je zima, onda vani već rano noć, pa se mora vraćati tamo doma. I da, pokazuje mi to čak i točno mjesto gdje mu se to dogodilo, znači gdje se ta bijela spodoba navodno prikazala i tamo, ja sam vidio da tamo nema ničega, ne prije kad ta priča još bila zapravo, to se dogodilo još u 10. mjesecu, ali ja nisam imao vremena do sada da sve to istražim. Ja sam još onda tamo išao kroz vikend pogledati i tamo nije bilo stvarno ničega, nijakve, znači meni na slici to izgledalo kao neko možda strašilo ili da je to neko zaboravio od mještana tamo u polju, ali kada sam se znači išao tamo nije stvarno bilo ničega, pa nemam pojma onda što bi to moglo stvarno biti. I da, ajde sada da čujemo njegovu priču. Po ovoj cesti sam se jednu večer vraćao doma, kad sam u polju kraj ceste vidio nešto bijelo kako stoji. Ja sam stojao oko 50 metara od toga. Stoji on tako, stojim i ja. Pitao sam se što je to, što bi to moglo biti. I tako stojim ja, stoji i on i odjednom brzinom munjar letne na drugu stranu ceste i nestane. Trčao sam koliko su me noge nosile, sve do kuće gdje sam skoro pao preko praga od brzine koju sam dotrčao. To je bilo nešto najstrašnije što sam doživio, a čega se sjećam. Nakon te priče, stvarno nam je bilo, postalo nam je jezivo tamo biti, pogotovo usred noći, svako malo se čuje neki zvuk od neke životinje, vjerojatno. Čak smo jednom prilikom vidjeli srne kako trče u blizini.
usput u sto mjesta se često znalo i priče da se ljudi su vidjeli na toj cesti na brdu kako se kao gori neki plamen, na čim su probali to fotografirati ili nešto, plamen bi nestao. No to ću vam više drugi put ispričati kada ću ići baš posjetiti to mjesto i tamo snimiti nešto poput ovoga, malu istragu i to. Znači ne baš poput ovoga, no više kao nešto exploring. I evo ga ljudi, još jedna priča koju sam dobio uz ovu cestu trenutno tijekom montiranja ove epizode je priča o bijeloj spodobi. Viđeno je od strane mještana iz drugog sela, znači koji sam prolazio tuda. Znači navodno se vraćao nakon nogometa i tada je vidio stvorenje visoko oko pola metra. Kako je pretrčala cestu, znači oko 10 metara ispred njega i nastala trčiti po polju sve do šume. Znači onda mi je rekao da je to stvorenje baš bilo bijelo i pošto nam ni on nije htio znači nam baš ispričati da ga znači snimim da nam sve to ispriča. Onda ću vam priču ispričati ja prema njegovim riječima. Znači priča ide ovako. Bilo je oko 11 ili 12 sati na večer. Zadržao sam se dugo kod prijatelja kod kojeg sam igrao nogomet. S nogometom smo završili davno, oko 8 ili 9 sati, ali smo ostali razgovarati ispred njegove kuće i pričati strašne priče. Nakon što smo 2-3 sata razmenivali neobične iskustva i raspravljali o istima, lagano smo se rastali i krenuli doma. Poslije toliko strašnih priča i navodnih paranormalnih iskustva, nije mi bilo svejedno ići sam doma po potpunom mraku. Znači ljudi, inače ta cesta o kojoj pričamo u ovoj epizodi, znači na njoj nema nikakve rasvjete i prva rasvjeta i prve tamo kuće se nalazi oko kilometar nakon te ceste. Znači priča ide sada kako sam dosta brzo hodao cestom i zna da je oko 10 do 15 metara ispred mene prošlo neko stvorenje potpuno bijelo, visoko oko pola metra. Znači prvo sam pomislio da se radi o psu ili maloj srni, pošto je veoma brzo prošlo. Srce mi jednom počelo kucati kao ludo. Vidio sam kako stvorenje sigurno nije neka životinja jer je imalo tu bijelu plahtu preko sebe i kretilo se veoma ljudski, kao neko dijete pod plahtom. Vidio sam da trči dalje sve do šume koja se nalazi na brdu. Nakon toga trčio sam sve do prve rasvjete i početka prvih kuća. Znači da, dosta strašno iskustvo ljudi, sad mi je stvarno drago, nisam znao sve te priče dok smo još bili tamo i sve to snimali. Mi smo jedno što smo strašno doživjeli da je oko možda tamo 30 metara ispred nas su pretrčila srna, što sam već i rekao. I da ništa ljudi, to je bilo sve u ovoj epizodi, nas da se svidjela, još primjer snimati takve stvari, ukrata ceste i ne znam, ja možda stavio sam vam u update-u prije par dana, znači ukrata ceste, ukrata brdo, još tako neke stvari koje planiram istražiti. I da nas da se svidjela epizoda, malo je, dosta je kratka, baš to mi, nažalost, eto. Ali ništa ljudi, to je bilo sve. Vidimo u sljedećoj epizodi.